Michelle Midwinter, 30 godina, majka dvoje dece, pre mjesec dana uselila se u kuću u jednom selu u Engleskoj. Izašla je napolje kako bi uslikala svoju novu kuću i pokazala je prijateljima. Kada je vidjela fotografiju, zaledila se. Kako bi pokazala prijateljima svoj novi dom, izašla je napolje i slikala kuću. Na prozoru se u tom trenutku pojavilo lice. Michelle je izjavila kako je ušla unutra da provjeri ima li nekoga u kući, ali je soba u kojoj je vidjela osobu na prozoru bila prazna. Neki veruju da je u pitanju senka od cvijeća, ali ne odgovaraju uglovi, rekla je Michelle, a prenosi Daily Mail. Ovo nije usamljen slučaj. Michelle je rekla kako je jednom u kući pao sat sa zida, a njeni prijatelji tvrde da se i kvaka jednom okrenula i vrata se samo otvorila, iako sa druge strane nije bilo nikog. Michelle je slike objavila na Facebooku, ali niko od prijatelja nije mogao da nađe logično rješenje. Lokalni historičar Andrej Jones, 50 godina, tvrdi kako bi lice na prozoru mogao da bude jedino duh Samuela Kenta, koji je umro 1872. godine. Samuel je bio otac devojčice Konstance, koja je sa 16 godina 1860. godine brutalno ubila svog trogodišnjeg brata.